Poštovani gledatelji, pratite još jedan dnevni pregled kriptoversa, a nastavljaju se tmurna vremena za kripto. Doduše, tržište izgleda nešto bolje no u ponedjeljak, kada je Bitcoin zaronio na $85.000, no i dalje je primjetna slabost, baš kao što među investitorima i dalje vlada ekstreman strah. No i to će proći. A mi vam danas između ostaloga donosimo. Je li ovo više od obične korekcije? Japanska centralna banka moguća prijetnja kriptu. Stiže li novi zaron BTC-a od 30% već u petak? ETF-ovi krvare, long-term holderi prodaju, a Michael Saylor kupuje kao da sutra ne postoji. Zlato nadmašuje BTC, ali povijest kaže da je to tek privremeno. Institucije se spremaju za dodatnu adopciju, ciklusi pucaju. Iz Grayscale-a poručuju da novi rekord Bitcoina stiže unutar 6 mjeseci. Ostanite s nama u dnevnom pregledu. Samo ovdje, samo na cryptoverse.hr. A Bitcoin se tako nastavio trgovati ispod razine od 90k s koje je skliznuo tijekom vikenda i u trenu snimanja ovog videa ruke mijenja po $88.000, 30% udaljen od svog all-time higha. Nije alarmantno, ali zabrinjava što za razliku od kratkotrajnih povlačenja u drugom i četvrtom mjesecu, trenutni pad pokazuje znakove da bi mogao biti više od rutinske korekcije. Upada u oči da se kripto u proteklih otprilike 2 mjeseca, koliko traje ovaj silazni trend, odvojio od dionica, a pogotovo plemenitih metala, ne uspijevajući iskoristiti najnoviji krug financijskog popuštanja središnjih banaka diljem svijeta. A nedostatak likvidnosti dodatno povećava pritisak. Podaci Flowdeska pokazuju smanjenje dubine tržišta kako se približava kraj godine, a trgovci zatvaraju pozicije i smanjuju izloženost, što pouspješuje volatilnost cijena. Dugoročni vlasnici pak nestaju s rasprodajom, pri čemu su u 30 dana distribuirali 761.000 BTC-ova, što je drugi najveći mjesečni odljev u zabilježenoj povijesti. No prema analitičarima CryptoQuanta radi se o ponašanju usmjerenom na ostvarivanje profita, a ne na bilo kakvu kapitulaciju potaknutu panikom. Slična je situacija i s ETF-ovima koji bilježe sve veće dnevne minuse i čija se imovina pod upravljanjem srušila sa $169,5 milijardi na 120 milijardi u 60 dana. I radi svega navedenog, nikako ne treba isključiti da bi se trenutna korekcija mogla i dodatno produbiti. U tom kontekstu još snažnijeg cjenovnog povlačenja treba upozoriti i na očekivanja da će Japanska središnja banka u petak krenuti protiv globalnog trenda monetarnog popuštanja i povećati kamatne stope, što je povijesno imalo negativne implikacije za Bitcoin, pa onda posljedično i po cijelo kripto tržište. Prognoze govore da će kamata porasti za 25 baznih bodova, odnosno na 0,75%, što će biti najviša razina od 1995. godine. A svako prethodno povećanje stopa od strane Japanske centralne banke izazvalo je pad BTC-a od ugrubo između 20 i 30%. Zaron od 30% od sadašnje cijene doveo bi vodeći kripto na razine od oko 69 do 70 tisuća dolara. A razlog svemu je yen carry trading. Naime, trgovci posuđuju jene s niskom kamatnom stopom kako bi financirali visokorizične oklade poput kriptovaluta. Kada Japan podigne kamate, troškovi zaduživanja rastu, što pokreće prodaju kako bi se pokrili dugovi. Bitcoin i kripto često su tu najveće žrtve, s obzirom da se digitalnom imovinom trguje 24/7. Dakle, petak bi mogao biti još jedan krvavi dan. Što se dodatnih makro događaja ovaj tjedan tiče, treba spomenuti da je u četvrtak na rasporedu objava indeksa potrošačkih cijena za prošli mjesec ili CPI-a u SAD-u, što bi moglo utjecati na odluku američkih federalnih rezervi o kamatnim stopama koja dolazi u prvom mjesecu sljedeće godine. Treba spomenuti i da su u utorak objavljeni podaci koji su pokazali da je nezaposlenost u SAD-u u 11. mjesecu neočekivano porasla na 4,6%, što je najviša stopa od 9. mjeseca 2021. godine. I to iako je broj novih radnih mjesta za studeni iznosio 64.000 umjesto očekivanih 50.000. Ipak čini se da unatoč ovim oprečnim podacima tržište rada i dalje slabi, što bi moglo potaknuti federalne rezerve na daljnje rezove kamata.
No, Fed voćelac CME grupe pokazuje da u takav ishod trenutno vjeruje tek manjina, dok 80% tržišnih aktera očekuje zadržavanje stopa na sadašnjim razinama, dakle između 3,5 i 3,75%. A nakon što su mediji za nasljednika Jeroma Powella na mjestu predsjednika Američke centralne banke već proglasili Kevina Hassetta, sada je iskočio novi favorit. Riječ je o bivšem guverneru Feda Kevinu Walshu, koji je navodno impresionirao predsjednika SAD-a nakon intervjua koji je održan prošli tjedan. Čime i kako nije poznato, no ono što se zna jest da Bijela kuća traži budućeg čelnika federalnih rezervi koji će biti snažno otvoren za daljnje snižavanje kamatnih stopa. Iz Bijele bi kuće ime svojeg kandidata trebali objaviti sljedeći mjesec, a Powellu mandat ističe u 5. mjesecu. A dok ETF-ovi krvare, a dugoročni vlasnici masovno rasprodaju vodeći kripto, najveći korporativni holder nastavlja s impozantnom akumulacijom. Nakon što je prošli tjedan objavio da je u svoj trezor dodao novih 10.624 bitcoina, Strategy je ovaj ponedjeljak izvijestio o kupnji dodatnih 10.645 komada, teško je gotovo milijardu dolara. Kompanija Michaela Saylora sada drži 671.268 BTC-ova, kupljenih po prosječnoj cijeni od nešto manje od $75.000. Ove posljednje dvije tjedne akvizicije Strategy najveće su od kraja 7. mjeseca i vrlo su značajne u psihološkom smislu, s obzirom da se kompanija nosi s lošim vijestima poput mogućeg skorašnjeg uklanjanja iz ključnih globalnih indeksa, ali i s padom cijene dionice. Smanjenje tržišne kapitalizacije Strategy dovelo je do zarona ključne metrike, odnosno MNAV-a, na najnižu razinu ikada od 1,10 ranije ovog tjedna. Trenutno se MNAV nešto oporavio i iznosi 1,13, no i dalje to izaziva zabrinutost među investitorima, ali i širom kripto zajednicom, koja strahuje da bi Strategy mogao početi prodavati svoj Bitcoin. Naime, nedavno je izvršni direktor tvrtke Phong Le potvrdio moguću prodaju ako MNAV padne ispod 1. I dok Strategy muči svoje muke, iz Kraljevine Butan najavili su da će s 10.000 bitcoina podržati svoju ekonomsku zonu pod nazivom Gelefu Mindfulness City ili GMC. No to ne znači da će ova južnoazijska zemlja BTC baciti na tržište kako bi ubrzala razvoj svog gospodarskog središta, već će umjesto prodaje imovine istražiti strategije kolateralizacije i prinosa kako bi očuvala vrijednost. Ovaj potez nadovezuje se na postojeću butansku strategiju zelenog rudarenja Bitcoina koju pokreće hidroenergija i koja podrazumijeva dugoročnu integraciju digitalne imovine. Butan također aktivno usvaja blockchain tehnologiju. Zemlja je pokrenula sustav digitalne identifikacije za 800.000 građana i uvela TER token na Solani, kolateraliziran fizičkim zlatom. A kad smo već kod zlata, treba reći da je sada sasvim izvjesno da će izvedba plemenitog metala ove godine potpuno nadmašiti onu vodeće kripta. Pokazuje to i podatak da se omjer BTC-a i žutog metala, koji govori koliko je unci zlata potrebno za kupnju jednog bitcoina, smanjio na 20 unci po BTC-u, što je pad od otprilike 50% u odnosu na oko 40 unci u 12. mjesecu prošle godine. No, to bi zapravo mogao biti i pozitivan indikator. Naime, kako to navodi analitičar Michael van de Poppe, Bitcoin je dosegnuo rijetko nisku razinu vrijednosti u usporedbi sa zlatom. Prema njegovoj analizi, indeks relativne snage ili RSI BTC-a u odnosu na one zlata pao je ispod 30 tek 4. put u povijesti Bitcoina. Prethodna 3 puta to se dogodilo blizu tržišnog dna za vodeći kripto 2015., 18. i 22. godine. I svake puta nakon toga BTC započeo dugu fazu oporavka. A povijest se, piše Poppe na X-u, ne ponavlja, ali se rimuje. I dok Poppe na temelju ovih povijesnih pokazatelja predviđa skori oporavak, jedan od vodećih kritičara Bitcoina i istovremeno najvećih zagovaratelja plemenitih metala, Peter Schiff, vjeruje da će prva žrtva uspona zlata i srebra biti upravo BTC, koji će se urušiti i to i prije dolara.
To će, smatra, iznenaditi vlasnike kriptokralja koji su Bitcoin kupovali upravo kako bi se zaštitili od sloma dolara. No Schiff već godinama dnevno izbaci i po nekoliko ovakvih litanija, a BTC uz povremene cikličke zarane zapravo kontinuirano raste. Podsjeća to na dežurne zazivatelje svjetske krize i recesije s malom razlikom da će oni vjerojatno s vremenom i pogoriti, za razliku od Schiffa koji propast Bitcoina teško da će doživjeti. A opet je došlo to doba godine kada analitičari predstavljaju svoje prognoze za onu nadolazeću. Glavni investicijski direktor Bitwise, Matt Hougan, nije iznimka i kao 3 najbitnije točke navodi povijesne maksimume BTC-a, nižu volatilnost i padajuću korelaciju s ostalom imovinom. U bilješci klijentima Hougan piše da će Bitcoin vjerojatno prkositi svom povijesnom 4-godišnjem tržišnom ciklusu i dosegnuti nove rekordne vrijednosti 2026. godine, jer strukturne promjene mijenjaju ponašanje te imovine. Iako nije ponudio određenu ciljanu cijenu za vrhunac, Hougan smatra da će se 2026. ubrzati institucionalno usvajanje kako divovi poput Morgan Stanleya, Wells Farga ili Merrill Lyncha počinju sa alokacijom, a Wall Street i fintech tvrtke sve više usvajaju digitalnu imovinu nakon prokripto regulatornih promjena pod sadašnjom američkom administracijom. Hougan je rekao da izgledi sveukupno ukazuju na snažne prinose, manju volatilnost i niže korelacije, te očekuje da će, ako se ti uvjeti ispune, na tržište ući deseci milijardi dolara novih institucionalnih ulaganja. A slično razmišljaju i analitičari Grayscale-a koji su objavili svoj Digital Asset Outlook za 2026. pod naslovom Zora institucionalne ere. Kako navode, smatraju da će se u idućoj godini ubrzati strukturne promjene kod digitalne imovine koje su potaknute dvijema glavnim faktorima, makropotražnjom za alternativnim pohranjivačima vrijednosti i poboljšanom regulatornom jasnoćom. Ovi bi trendovi trebali privući novi kapital, proširiti adopciju, te puno više uvesti javne blockchainove u glavnu financijsku infrastrukturu. Kao rezultat toga očekuju rastuće vrijednosti u 2026. i također kraj takozvanog 4-godišnjeg ciklusa. A cijena Bitcoina će, kažu, vjerojatno dosegnuti novi rekord svih vremena u prvoj polovici godine. Digitalni novčani sustavi poput Bitcoina i Ethereuma, koji nude transparentnu, programabilnu i u konačnici rijetku ponudu, bit će u porastu potražnje, po našem mišljenju, zbog rastućih rizika fiat valuta, kaže iz Grayscale-a, i dodaju da očekuju da će više kriptoimovine biti dostupno putem proizvoda kojima se trguje na burzi u 2026. godini. Dakle, ovo se odnosi na ETF-ove. Ti su instrumenti imali uspješan početak, ali mnoge platforme još uvijek provode dubinsku analizu i rade na uključivanju kriptovaluta u svoj proces alokacije imovine. Kako ovaj proces sazrijeva, očekujte priljev više institucionalnog kapitala, ističu analitičari Grayscale-a. Dotaknuli su se i kvantnih računala koja, smatraju, ne predstavljaju trenutni rizik za sigurnost blockchaina, odnosno da je malo vjerojatno da bi ona mogla probiti sigurnost Bitcoina prije 2030. godine. To je pak u oštroj suprotnosti sa razmišljanjem osnivača Caprioli Investmentsa, Charlesa Edwardsa, koji tvrdi da bi vremenski okvir mogao biti puno kraći nego što to većina očekuje. Počinje misliti da će nam trebati ogromno medvjeđe tržište kako bismo isprali idiote koji misle da je kvantna prijetnja BTC-u šala i potaknuli maksije da poduzmu mjere za nadogradnju mreže. Ako ne implementiramo rješenje do 2028. očekujem da će Bitcoin biti ispod $50.000 i nastaviti padati dok se to ne riješi. I to moramo riješiti već sljedeće godine ili ćemo uživati u najvećem medvjeđem tržištu Bitcoina u povijesti. FTX situacija će izgledati kao dječja igra, piše Edwards na X-u. Altcoini prate putanju BTC-a. One najveći, baš se kao i Bitcoin, bori s odljevima svojih ETF-ova, koji su zaključno s utorkom iskrvarili nešto manje od $450 milijuna. No, s druge strane, opet baš kao i u slučaju BTC-a, njegova najveća trezorska kompanija nestaje s gomilanjem. Bitmain je tako u ponedjeljak objavio da je u svoj trezor dodao još 102.259 etera vrijednih oko $320 milijuna.
Tvrtka sada posjeduje gotovo 4 milijuna komada, vrijednih više od 12,4 milijardi dolara. Iz analitičke platforme Arkham Intelligence izvijestili su da je Bitmain nakon ove objave stekao dodatnih 48.000 etera, no to iz kompanije nisu službeno potvrdili. Treba spomenuti kako je JP Morgan najavio da proširuje svoju blockchain strategiju tokeniziranim fondom tržišta novca izgrađenim na Ethereum mreži. Pokretanje odražava rastuću institucionalnu potražnju za digitalnim verzijama tradicionalnih financijskih instrumenata. Prema izvješću Wall Street Journala, fond se zove My On-Chain Net Yield Fund ili ti kraće MONEY i njegovim je pokretanjem JP Morgan postao najveća globalna sistemski važna banka koja je uvela tokenizirani fond tržišta novca na javnom blockchainu. A to se posljedično, naravno, mora pozitivno odraziti i na cijenu Ethera. U trenu snimanja ovog videa, Ether ruke mijenja po $2.988 s dnevnim rastom od 2%. BNB je u minusu 0,3% s cijenom od $866, a XRP na $1,96 uz dnevni plus od 1,5%. XRP-ovi ETF-ovi bilježe više od 20 dana konstantnih priljeva od svog pokretanja, a u ponedjeljak su preskočili ukupne kumulativne priljeve od $1 milijardu od početka trgovanja. Sol je na $130 uz dnevni rast od 1,8% i to unatoč višednevnim DDoS napadima koji ipak nisu uspjeli zaustaviti blockchain. Inače, Solana, koja je ranije imala problem s prekidima, nije prijavila pauziranje u radu mreže od sada već davnog 5. mjeseca 2023. Identitet napadača za sada ostaje nepoznat, a njihova motivacija nije utvrđena. Što se Solane tiče, treba spomenuti i potez Charlesa Schwaba da uvrsti Sol terminske ugovore na burzu, što predstavlja reguliranu izloženost prema konvencionalnim investitorima. Konkretno, ovo uvrštavanje povećava vidljivost Sola unutar tradicionalnih brokerskih okruženja, jer dinamika izloženosti više nije ograničena samo na spot potražnju. A top 10 ljestvicu zatvaraju Utronov TRX sa cijenom od 28 centi i minimalnim plusom, te Doge koja je s dnevnim rastom od 0,3% na 13 centi. I bilo bi to sve za danas. S altovima smo stigli do kraja još jednog dnevnog pregleda. Ako vam se video svidio, stisnite like, ostavite komentar, a neće biti loše ni ako kliknete subscribe. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a prije svega na portalu cryptoverse.hr. Lijep pozdrav!